da li je dozvoljeno oblačenje pantalona ženi pred ženama. Žena može obući pantalone pred ženama, nije problematično. Ali znači ne smiju pantalone biti tijesne da ocrtavaju znači stidno mjesto. I ne smiju biti znači kratke, naravno, jeli da budu iznad koljena, recimo, da pokazuju tako stidni dio. I sliš o tome, u protivnom, znači, nema smetje da pantalone su široke, znači, znači, ono što se ne treba oblačiti, to su one helanke, one uske, znači uz tijelo, i sliš o tome, nešto sportsko, nekakva odjeća koja bude uz tijelo, ona se, znači, ne treba oblačiti, znači, pred ženama, jer to crtava stidno mjesto i to je zabranjeno.